U našem studiju u Sarajevu pozdravljam visokog predstavnika Bosne i Hercegovine, gospodina Valentina Inzka. Gospodine Inzko, kako komentirate ovu odluku MUP-a RS-a da odustane od rezervnih sastava policije i očekujete li da isto naprave i u Federaciji BiH? Ja mislim da je Federacija uvijek čekala na prvi korak u Republike Srpske. Ona nije uputila u zakonsku proceduru predloge za rezervnu policiju. To je učinila Republika Srpska, ali isto tako sada kad je Republika Srpska rekla da neće ona formirati rezervnu policiju, ja sam dosta siguran da neće ni Federacija da to da uradi. Ja sam uvijek tvrdio da treba manje naoružanja i policije, naravno, i manje uniformi u Bosni i Hercegovini. Samo nekoliko nedelja nazad ja sam poputao oko Švajcarsku, to je oko 300 km bilo. Ja nisam vidio ni jednog policajca. Naravno, to ne znači da ih nema, ali u Bosni i Hercegovini u toj atmosferi koja ovdje vlada, ja mislim da tu treba biti jako oprezan sa ovakvim informacijama. Nedavno ste baš to izjavili da ste vi zalažete za manje oružja i za manje policije, općenito ljudi pod oružjem, i čini se da je vaš savjet prihvaćen. Međutim, savjet što se tiče formiranja vlasti nije prihvaćen. BiH još uvijek nije formirana vlast i čini se da BiH nakon današnjeg dana ostaje bez izaslanstva u Vijeću Europe. Jesu li iscrpljene sve mogućnosti? No, mislim da se vratim kratko policiji. Nisam ja bio jedini. Ovdje je bio i gospodin Palmer. Engleska ambasada je bila jako jasna na tom području i Europska unija. Ili ukupno možda sada možemo da kažemo da smo bili uspješni, ali detalje kako će dalje ići, to još ne znamo. Što se tiče formiranja vlade, mi smo vidjeli danas u vašem prilogu kakve su posljedice. Ja mislim da nije samo ono šteta što se ne može glasati za neka tijela u Vijeću Europe, nego najveća posljedica je imidž. To baš nije dobro za imidž Bosne i Hercegovine. Hoćete li vi izabrati BiH izaslanstvo? Imali smo takve slučaje kod mene u mojoj domovini, Austriji, kad se nije moglo formirati vladu i onda se formirala neka, kako da kažem, koncentraciona vlada. Vlada iz puno partija. Naravno, to možda nije dobro za demokraciju, ali za prihvaćanje zakona to olakša situaciju. Hoćete li vi izabrati BiH izaslanstvo? Za Strasburg, mislite? Da, za Vijeće Evrope. Ne, neću. To je ipak jedna vrlo... Zašto? Zašto vi ne bi izabrali? Imate, dakle, bonske ovlasti, ne koristite ih baš. Ja mislim da ipak treba imati još malo strpljenja, da će to napraviti Bosna i Hercegovina sama. To je ipak nekako zrcalo demokracije u Bosni i Hercegovini i ne bi bilo dobro da bi ja poslao tamo neke poslanike. Mada dobrih kandidata naravno ima. Dobro. Upravni odbor PIK-a, odnosno Vijeće za provedbu mira, požuruje BiH političare da formiraju vlast bez daljnjeg odgađanja. Sve strane imaju nekakve svoje uvjete za to. NATO, izborni zakon, treći imaju vijeće ministara. Ima li izlaza? I opet ću reći, možete li vi nametnuti izlaz? Ja mislim da je potpuno jasno da treba poštovati zakone ove države. Recimo, moja Republika Austrija ima zakon o vojnoj neutralnosti i to je zakon. Dok postoje drugi zakoni Bosne i Hercegovine, treba ih poštovati. Naravno, mogu se ti zakoni i menjati. Ja mislim da bi sa malo dobre volje, 1 gram dobre volje sa svih strana bi bio potreban, pa bi se mogla formirati vlada i mogla bi onda ta vlada naravno počne da radi. To je glavni smisao i izbora i svake vlade, da vlada i da radi. Dobro, ali isto se tako čuju kritike na vaš račun. Biću vrlo otvoren. Dakle, prethodni visoki predstavnici, kada su koristili te bonske ovlasti, na neki način držali su bosansko-hercegovačke političare, neću reći u strahu, ali su znali da postoji jedno rješenje koje može biti nametnuto. Neaktivnošću visokog predstavnika, čuo sam te kritike, jednostavno kao da su dobili krila da ne surađuju. Jer kao ništa se neće dogoditi. Pa vi znate sami da je bila takva situacija koju ste opisali prvih 10-11 godina. Bilo je puno pomaka, međunarodna zajednica je bila jako, da kažem, robustna. I onda je došla druga faza posljednjih 10-11 godina, kad smo mi rekli da je sve više ili manje domaća odgovornost. Ali sad se pokazuje da Bosna i Hercegovina očito nije bila spremna za tu drugu fazu. U pravu ste, U pravu ste i možda će sada doći do ponovog razmatranja u međunarodnoj zajednici, da li je posljedna faza ovih posljednjih 10 godina bila prava ili da su možda to bili delimično izgubljene godine. Dobro, ako govorimo o međunarodnoj zajednici, to je dosta jedna ovako nedefiniran opis. Da li je ta međunarodna zajednica jedinstvena u tome kako vidi Bosnu i Hercegovinu ili je ta međunarodna zajednica također ima neke svoje strateške interese pa svako vuče na svoju stranu? Prije svega, dakle, mislim, dakle, odnos Amerika, Rusija, Evropa. No, ja mislim da ta međunarodna zajednica ima dosta svojih problema i neki problemi su krupniji od ovih u Bosni i Hercegovini. Samo da ja napominjem jedan problem koji je postojao kad ste se vi rodili, da Kašmir, kašmirski problem, naravno Afganistan, Iran, Irak, onda postoji problemi u Bliskom istoku, izbjeglička kriza, Sudan, Mali, Jemen. I u poređenju sa tim problemima, da, bosansko-hercegovački problem je manji, ali moram da kažem i da ove vlade imaju manje vremena, naravno, za manje probleme. I onda znate šta se priča, kako treba Makedonija da bude članica NATO, da se treba rešiti čvor tamo između Kosova i Srbije i možda će onda doći na red Bosna i Hercegovina. Tako je barem rekao gospodin Lajčak pre nekoliko dana. Dobro, vratimo se dakle na Bosnu i Hercegovinu. Kako vidite ovu situaciju s Visokim sudbenim i tužiteljskim vijećem u BiH? Potresaju brojne afere, unutarnji sukobi. Što je tu rješenje? Ja mislim rješenja ima. Znam da i postoji čak neki nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Taj zakon su, ja mislim, predlagali Englezi kao jedan mogući zakon, naravno. Domaće vlasti ga moraju u parlamentu same prihvatiti. Znači, predloga ima. Ovo je možda jedan od najkrupnijih problema sada posle neformiranja vlasti. Naime, vladavina prava, Visokosudsko tužilačko vijeće. I nije dobro da svaki dan dobijem neka pisma, da se svaki dan čuje neki novi detalji, da je procurilo toliko nelepih vijesti iz tog sudskog vijeća, tužilačkog vijeća. Umjesto toga trebalo bi sve učiniti da bi to Visoko sudsko i tužilačko vijeće, koje se zove Visoko vijeće, opet vratilo povjerenje građanima, a to se može desiti s jednim dobrim novim zakonom i sa dobrim, ozbiljnim radom, sa profesionalnošću i da tamo budu samo najbolji ljudi. Da, možda i malo i uz poticaj visokog predstavnika. Jo, zašto da ne, zašto da ne. Recite, ova migrantska kriza u BiH, na koji način to treba riješiti? I zašto su problemi samo u Bihaću i Velikoj Kladuši? No, opet moram da kažem da to nije nešto novo. Moja majka je izbjeglica iz bivše Jugoslavije. Moja supruga se čak rodila u Buenos Airesu, isto izbjegličko dijete. Ja sam u mom stanu veću imao sirijske izbjeglice. Austrija je primila 100.000 izbjeglica. I ja se zaista čudim zašto ovdje u Bosni i Hercegovini ovaj broj izbjeglica koje imamo predstavlja tako veliki problem. Možda neki žele iskorištavati ovaj jad, ove sirotinje, da dobiju neke poene. Ali ja sam neki dan rekao da je Republika Srpska velika kao Izrael, a Izrael ima 8 miliona stanovnika, a ne može Republika Srpska da primi nekoliko stotina izbjeglica. U svakom slučaju treba biti solidaran sa Unsko-Sanskim kantonom, sa gradonačelnikom Bihaća, oni nose sav teret, a u suštini to bi morala rješavati država, to bi se moralo raditi na državnom nivou. Gospodine Inzko, hvala vam puno na našem vremenu za Al Jazeera. Ako mogu reći, pred Bosnom i Hercegovinom je jako puno posla, ali i pred vama kao visokim predstavnikom za Bosnu i Hercegovinu. Apsolutno, ja sam spreman da se toga posla vratim i osjećam nekako u međunarodnoj zajednici da se klima menja, da nije više samo ono ponavljanje, domaća odgovornost, domaća rješenja i ipak će se možda nešto u tom pravcu menjati. Hvala još jednom. Izvolite.